Allah Đelešanuhu od nas traži perfekciju u vjerovanju i u djelovanju. Namaz je jedan od najvažnijih stubova islama, a za namaz je potrebna izuzetno ozbiljna priprema prije nego što stupim u sami čin obavljanja namaza. Uvjeta za namaz, kako smo učili i u mektebima našim, ima 6. Prvi je da bude čisto tijelo, odijelo i mjesto gdje se namaz obavlja. Kada govorimo o čistoći u islamu, čistoća zauzima vrlo visoko mjesto u ljestvici obaveza. Biti čist podrazumijeva duhovnu i fizičku čistoću. Kada se radi o namazu, važno je napomenuti da je potrebno očistiti 3 segmenta prije stupanja u namaz. Potrebno je da bude čisto naše tijelo od nečistoće velike, potrebno je da bude čisto naše odijelo i potrebno je da bude čisto mjesto gdje ćemo seđdu obaviti, odnosno mjesto gdje ćemo klanjati. Zbog toga je u našim kućama adet da svako ima serđadu na kojoj obavlja namaz. Zbog toga što se vodilo računa o čistoći mjesta na kojem se namaz obavlja. Ova čistoća ne podrazumijeva samo fizičku čistoću. Ona naravno podrazumijeva i ovu duhovnu, odnosno moralnu čistotu. Što znači da onaj ko stupa u namaz mora biti oslobođen svake vrste zlobe, svake vrste laži, potvore, ogovaranje itd. Samo čist čovjek može stupiti u namaz. Drugi uvjet za obavljanje namaza jeste abdest uzeti, po potrebi se okupati ili u krajnjoj nuždi uzeti tejemu. Abdest je čistoća koja se uzima na čistoću. Nakon što smo ispunili prvi uvjet na kojem je čisto tijelo, dijelo i mjesto gdje se namaz obavlja, obavezni smo uzeti abdest, onako kako nas je podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Voditi računa o tome kako se uzima abdest je izuzetno važno. Dijelove tijela koje peremo trebamo temeljito da operemo. Abdest, naravno, pored te fizičke čistoće koju donosi našem tijelu prije samog stupanja u namaz, nosi i simboliku. Ispiranjem usta, recimo, mi zapravo ispirujemo sve ono što smo između dva namaza kazali. Sve ono ružno što smo kazali želimo pred Allaha Đelešanuhu apsolutno čisti, da stupimo i da mu svoje želje, svoje strahove, svoja nadanja njemu, uzvišenom gospodaru, kaže. Treći uvjet za namaz je da biti propisno odjeven, dakle biti propisno obučen. Propisno obučen podrazumijeva da budemo lijepo obučeni. Allah Đelešanuhu od nas traži ozbiljnost u svemu. Kada stupamo u namaz, potrebno je da budemo obučeni, tako da imamo osjećaj kao da idemo na neki važan sastanak. Na neki razgovor, neki intervju od kojeg nam zavisi dunjalučki život. Stupanjem u namaz mi razgovaramo sa Allahom Đelešanu. Naravno, u nuždi. Muškarcu je obavezno da pokrije svoje tijelo od pasa do ispod koljena. Međutim, ako s namaz svedemo samo na nuždu i ako pristupanje namazu svedemo samo na nuždu, a imamo šta obući, možemo da lijepo zaogrnimo svoje tijelo. Nisam kompetentan da kažem da namaz neće biti ispravan, to je Allahu Đelešanuhu pravo, ali namaz nam je u najmanju ruku krnjav. Ono što treba, o čemu trebamo voditi računa, jeste da naša odjeća bude čista, da naša odjeća bude lijepa, da naša odjeća bude ta koja govori o nama. Četvrti uvjet za namaz je na vrijeme klanjati. Na vrijeme klanjati podrazumijeva da klanjamo u tačno određeno vrijeme. Najbolji namaz, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, jeste namaz koji se obavi u prvo vrijeme. Namaz koji se ne odugovlači. Namaz koji se obavlja odmah sa stupanjem ezana. U Bosni i Hercegovini nama namaz počinje nakon namaza. Svaki, osim akšam namaza, počinje sa sunnetima. Mi smo u stanju namaza od kraja ezana ili od početka ezana do dove koju učimo. Treba voditi računa o tome da namaz koji obavljamo u što je moguće kraćem vremenskom periodu od proteka ezana. Ima jedna zanimljiva priča da je neka majka stalno svoga sina upozoravala na to da namaz obavlja u prvom vaktu, a on je to stalno odugovlačio. I jedne prilike usnio san
u kojem je sanjao da prelazi preko Sirat ćuprije. I u jednom trenutku on se ukliznuo i počeo da pada. I kada je počeo da pada, negdje na polovini puta ili malo više od pola puta prema dole, nešto ga je podiglo. I on je upitao šta je to što me je podiglo. Onda je dobio odgovor, ja sam tvoj namaz kojeg se ostavljao za zadnji vakat. Da si me prije klanjao, prije bi te i spasio. Dakle, nije isto kada dobijemo plaću na vrijeme i kada nam plaća kasni. Bitno je dakle da namaz obavimo u prvom vaktu i da o tome vodimo računa. Namaz nas uči da budemo odgovorni, namaz nas uči da budemo ozbiljni, namaz nas uči da budemo perfekcionisti. Peti uvjet za namaz je okrenuti se prema kibli. Allah Dželešanhu od nas zahtijeva da se kada stupamo u namaz okrenemo prema Kaabi, prema kibli koja se nalazi u Mekki. Srca svih muslimana na ovom svijetu okrenuta su prema Allahu Dželešanhu u kući koja se nalazi u Mekki. Vrlo važno je da znamo stranu prema kojoj se okrećimo. Vrlo važno je da se naše srce koje je okrenuto prema Kaabi sastane sa srcima svih muslimana iz cijelog svijeta koji u tom trenutku su okrenuti prema Allahu Dželešanhu, Bejtullahu, prema Allahu Dželešanhu u kući koja se nalazi u Mekki. Naravno, u nuždi, kada ne možemo odrediti tačan smjer Kaabe, gdje god se okrenemo, Allah Dželešanhu kaže tamo je lice Božije. Ali to nam ne daje za pravo da ne vodimo računa o tome. Uvijek trebamo voditi računa da kiblu odredimo i da se prema kibli okrećimo. I posljednji šesti uvjet za namaz jeste zanijetiti, odnosno nijet učiniti. Islam je vjera koja od nas traži srčano vjerovanje, jezikom očitovanje i dijelom pokazivanje. Mi znamo, jasno nam je da je naš nijet u srcu. Znamo, jasno nam je da je naš šehadet u našim srcima. Ali prvi islamski šart kaže izgovoriti kelime šehadet. Dakle, svojim jezikom očitovati ono što svojim srcima nosimo. Važno je kada u namaz stupamo da nijete izgovorimo jezikom i tako potvrdimo ono zbog čega smo na namaz stali. U posljednje vrijeme, u posljednjih godina, javljaju se različita tumačenja islama, uglavnom uvezena, koja nam govori da je nijet u srcu i da je to dovoljno. Nama je to i tekako jasno. I to je važno. Naravno, onaj ko nema nijet u srcu da će obaviti namaz, on zapravo namazu ne pristupa. On pristupa nekom fizičkoj radnji koju treba samo da obavi i da završi. Nijet izgovoriti je vrlo važno. Nijet kazati svojim jezikom, arapskom jeziku naravno, je vrlo važno. I kada podignemo ruke i izgovorimo početni tekbir, sav dunjaluk iza sebe ostavljamo, usmjeravamo se prema Bogu dragom i usmjeravamo se prema njegovoj milosti. Molimo dragog Allaha Dželešanu da nam naše nijete iščisti i da budemo od onih koji će namaz perfektno obavljati.